U mesnoj zajednici Šid tokom sredine protekle nedelje realizovan je jedan od važnijih planova, a to je čišćenje korita potoka Šidina. Samo dno korita uz šetalište očišćeno je malim bagerom, dok su bočne strane iz betoniranog dela uredili radnici javnog komunalnog preduzeća Standard, kaže predsjednik saveta mesne zajednice Šid Milan Gerber. Korito Šidine koje smo poslednji put čistili 2019. godine, naime prethodnih dana smo očistili deo korita Šidine na šetalištu pored sportske hale u saradnji sa lokalnom samoupravom i javno-komunalnim preduzećem Standard, gde su u prethodnom periodu radnici Standarda sasekli sve ono korenje, trave, smeće koje se nalazilo u koritu, pošto su bile ogromne količine, znači korova, trave i smeće, jednostavno ručno nije moglo da se to sve iznese. Mesna zajednica je angažovala mehanizaciju koja je utorak očistila ovaj deo korita kod sportske hale. Naime, predstavljalo je, što je bilo samo sam izgled toga svega što se nalazilo dole je bilo jako ružno za vidjeti, a druga predstavljala opasnost u slučaju velikih kiša da te velike količine trave, odnosno korova i smeća naprave negde začepljenje i samim tim ugroze grad, odnosno da se negde dođe do izlivanja. Reagovali smo i očistili smo ovaj deo. Ono što bih hteo samo da napomenem jeste da zamolim naše sugrađane da plastiku i sve smeće ostavljaju znači tamo gde je to predviđeno, kante za smeće. Mi smo tokom ovog perioda izvukli velike količine plastike, smeća i jednostavno hajde da malo povedemo računa o životnoj sredini. Kao što vidite ovde ovaj deo je sada očišćen. Vidjet ćemo za sledeću godinu da iznađemo rešenje za onaj deo koji nije betonski, odnosno koji nije popločan. Sami vidite da je korito suvo, tako da trebalo bi da nam bude lakše to malo da očistimo, tako da se iskreno nadam da će mesna zajednica u saradnji sa lokalnom samoupravom sledeće godine očistiti ponovo ostatak korita Šidina. Ali eto, sad smo reagovali ovako i očistili smo, uradili smo i nadam se da neće više doći do zakrčenja, odnosno da onoliko količina trave i smeće se neće više naći u ovom delu potoka. Nažalost, ispod samog mostića i ispod saobraćajnice korito nije očišćeno, što bi tokom kišnog perioda moglo prouzrokovati probleme. Ovo je jedan od poslednjih planiranih radova za tekuću godinu, a u mesnoj zajednici Šid već primaju predloge građana za narednu 2022. Među prioritetnim i dalje će biti izgradnja staza u naseljenom mestu kako bi se povećala bezbednost pešaka.